Veterinari još uvijek iskazuju nezadovoljstvo zbog ovogodišnje raspodjele terena. U veterinarskoj stanici Bijeljina tvrde da im je tako uskraćen rad u 4 najjača sela sa najvećim brojem krupne stoke, pa se već napominju suočavaju sa problemima. Mi smo dobili teren koji ne može da podmiruje broj naših radnika, plate, bukvalno naše gubitke su jako veliki na godišnjem nivou. Ako se uzme obzir koliko smo grla goveda izgubili, to je, kažem, 850 grla, to uopšte nije malo, a također taj teren koji smo dobili, taj teren faktički nema ništa. U resornom ministarstvu kažu sve je urađeno u skladu sa pravilnikom i propisima, što potkrepljuju i dokumentacijom. Ističu da je od ukupno 20 veterinarskih organizacija koje su podnijele zahtjev za dobijanje ovih poslova, veterinarska stanica Bijeljina ostvarila najveći broj bodova, 2260 ili 10,47%. U skladu s tim procentima dat je prioritet u odabiru naseljenih mjesta. U dopisu iz ministarstva podsjećaju da je prema uporednom prikazu osvojenih bodova i procenata sa brojem bodova koje veterinarska stanica Bijeljina ostvarila 2013. godine 19,57%, konstatovano da imaju skoro za duplo manje bodova nego 2013. godine. Veterinarskoj stanici Bijeljina dodijeljena su naseljena mjesta Bijeljina, Brodac Gornji, Velino Selo, Gojsovac, Magnević Donji, Novi, Novo Selo, Obriješ, Ostojićevo, Crnjelovo Gornje i Čađavica Gornja. Naime, veterinarska stanica Bijeljina dobila ovlašćenje nad 11 naseljenih mjesta, što je u skladu sa osvojenim procentima i bodovima. Ministarstvo je vodilo računa o ravnomjernoj zastupljenosti razvijenih i manje razvijenih sela u skladu sa bodovima. Bune se i u veterinarskoj stanici Milvet. Po posljednjem bodovanju ostvarili su, kažu, 100% više bodova nego što je to bilo 2013. Ali im je, kako navode, rješenjem dodijeljeno jedno selo manje nego što je to bio slučaj prije 5 godina. Tri smo sela imali prije prethodnoj raspodjeli gdje smo imali 100% manje bodova, a sad smo dobili dva sela. I ni jedna organizacija, mi se nalazimo od 20 organizacija na 4. mjestu. Ni jedna organizacija nema samo dvije mjesne zajednice, dva sela. Mi smo dobili, ne znam o čemu se radi. Što se pravilnika tiče, primjedbi nemaju u veterinarskoj stanici Zvornik. Bodovanje veterinarskih organizacija i zaposlenih radnika izvršeno, kažu, kako i propisano, ali se ne slažu, kažu, sa situacijom koja je uslijedila nakon što je izvršeno bodovanje sela na području Zvornika. Mi smo pokrenuli upravni spor na rješenje. Znači, jer je veterinarske organizacije su dogovorile šta kome pripada. Kada je stiglo rješenje potpuno suprotno od onoga što je dogovorno. I mi smo na osnovu toga pokrenuli spor. Dodatan problem je što je tu najveće selo Pilica, u kojem je registrovano preko 400 imanja, podijeljeno na još 4 sela. Iz ministarstva podsjećaju da je bodovanje veterinarskih organizacija izvršeno u skladu sa članom 12 i 13 pravilnika uslovima i postupku dodjele ovlaštenja za sprovođenje programa mjera i upisa u registar ovlaštenih veterinarskih organizacija.